Kako se to rasteže? Joj, kak je to zgodno. Tu ga stavi na kamen, pipi. Kako je sad veliko, a sad malo. Vidi, ima ovdje lampicu. Ovdje ima lampicu. Ima i lampicu. Gdje treba upaliti? Joj, to ćemo sve doma proučiti. Je svijetli. Ej, bravo. Čekaj. Evo ti ovaj štapić. Dota.